području. Pazi! Da pogodim, to ste donijeli meni? Mislite upotrijebiti svitak protiv hvatača misli? Razmislite, vaše jadne čarolice nisu ravne moje moći. Okej, pa gotovi smo. Ne još! Glupi pelud me neće zaustaviti. Odustanite, maleni gormiti, ne možete mi pobjeći. Upravo je, kad nestane pelud iskoristit će mentalnu moć da te pronađe. Bez svitka, kako ćemo ga zaustaviti? Kako da oslobodimo ukradenu mentalnu energiju? Krenuo si umak! Sad nije vrijeme da misliš o natjecanju u kuhanju. Ne, Lukase, zagrijavanjem umaka će se pregrijati s jela. Možemo prevariti hvataču misli da zakipi i da energija izađe van. Moglo bi upaliti, ali kako natjerati glupana da mu zakipi mozak? To zahtjeva više moći nego što bilo koji gormit ima. Čak i gospodari. Treba nam drevni čuvar. Tronkalion! O, drevni čuvaru šume, čuj moj poziv! Ja sam gospodar šume, čuj moj poziv! Ja sam gospodar šume, čuj moj poziv! Nitko ti ne može pomoći, mali heroju. To možda i nije najbolja ideja. Pojačana aktivnost rasipa u Mumbaju. Cijela četvrta u kojoj su ljudi ošamućeni. Da se divim tvojoj hrabrosti ili da se čudim tvojoj gluposti. O, jedan od nas će ispasti budala na kraju, a to neću biti ja. Sad je dosta. Vrijeme je da uništim zadnju prepreku prema mentalnom osvajanju Gorma. Ubiću tvoj kao spužva. Na to i računam. Što je to? Što se dogodilo? Što je to? Što se dogodilo? To je Tronkalion, drevni čuvar šume. A tvoja mentalna spužva ne može upiti njegov um, jer on kanalizira mudrost čitave prirode. To je previše! Ne mogu zaustaviti! Previše! Hej! Dobrodošli natrag, a sad gledajte! Hvala, frende! Izgleda da ga je Tronkalion sredio. To se ne može dogoditi dobrim dečkima. Podigni kavez. Njegovo stanje uma će biti osigurano kao kod negativca u kazni. Ostaje u zatvoru. Naši ljudi vam duguju veliku zahvalnost za rješavanje našeg malog problema s duhom. Nema problema, moj šumski brate. Drago nam je pomoći. Kad smo već kod pomaganja. Da.